Ništa, prije svega, dobar dan svima, hvala vam na dolasku. Temu naše presice znate i moram reći ovdje da mi je žao što se građanima dere koža, a to je upravo ono na što sam upozoravao prije više od 6 mjeseci. Što će se dogoditi? Evo, samo da vas podsjetim, ovo su naslovnice iz lipnja, koji je kada predlagao crne liste, kojima se sada, zamislite, ministar Filipović, koji je vole Pavle sam na svijetu, izgubljen u prostoru i vremenu, sada kaže da vlada intenzivno o njima razmišlja. Što su radili do sada? I dok sam tu pred saborskim zastupnicima, pred vladom, pred ministrima kumio da se ove stvari stave na prioritete i da se stave na prioritetno mjesto, vlada je tad oholo odmahivala rukom, govorila, ma, poskupljenja će biti par lipa, što vi o tome znate i što se zapravo dogodilo na kraju. Vlada je prepustila formiranje cijena nakon prelaska u euro, tržištu i bankama. To je isto kao da ostavite kokošinjac lisici da ga čuva. To je neozbiljno, da sam zločest rekao bih da to nekom odgovara, ali nisam zločest pa to neću reći, ali očito je da je previše toga prepušteno slučaju. Ili recimo zobene pahuljice koje su vam koštale u prosincu 62 centa, sad su 92 centa. E pa sad vi meni recite, li to za okruživanje? Ne, to nije za okruživanje, ovo je, kolegice i kolege, dame i gospodo, ovo je pljačka. Glavno da naš premijer pozira sa Ursulom van der Leyen, pije kave i plaća ih u eurima, kava koja je poskupila više od 2 lipe kao što je tvrdio, ali znamo da su njemu prioriteti negdje dalje, da mu prioriteti nisu u Hrvatskoj. I stoga s ovog mjesta još jedanput moram prozvati i pozvati vladu. Pre neozbiljno ste shvatili uvođenje eura, status naših građana, odnosno njihov standard vam očito nije bitan. Ovo sada što radi ministar Filipović je smiješno. Imam osjećaj kao da se prijeti praznom puškom i da pokazuje zube koje nema. Vrlo je neozbiljno. Stoga učinite nešto dok se učiniti to može. Kako i na koje načine, postoji više modela. Inspektorat nije dorastao ovom zadatku. To sam govorio prije, govorim vam i sad. Vlada je trebala ovako jedan ozbiljan proces praćenja formiranja cijena povjeriti. Ako nije u stanju to provesti sama, očito nije, recimo na vladinom sektoru. Evo vam primjer Slovačke i Slovenije, ne moramo daleko ići. Je to bilo povjereno udruzi za zaštitu potrošača, koje su čak nakon toga dobivale i nagrade od Europske komisije za dobro obavljeni posao. Počnite nešto raditi. I ako vi ne znate, ima ljudi koji imaju, ako vi ne možete, a ne možete, ima oni koji imaju. Kolega Hajduković rekao, istači vrlo jasno, dakle, da je Klub socijaldemokrata i Domagoj Hajduković predlagao još prije 6 mjeseci crne liste, takozvani stup srama za sve one koji pokušaju zloporabiti uvođenje eura i na taj način ugroziti standard građana Republike Hrvatske. Ulazak u Schengen i ulazak u eurozonu su sasvim sigurno veliki diplomatski i međunarodni uspjesi Hrvatske, no pobjede su porazi ako građani ne žive bolje. Mi smo u prošloj godini svjedočili jednoj od rekordnih stopa inflacije u zadnjih 30 godina hrvatske državnosti. Ona je iznosila negdje na razini službenih podataka Državnog zavoda za statistiku otprilike skoro 15%. To znači da su plaće realno, bez obzira što su nominalno rasle nešto u Hrvatskoj, otprilike pale realno za 7%. Dakle, cijena potrošačke košarice, trošak potrošačke košarice je narastao za preko 20%. Znači, preko 20% su poskupile osnovne životne namirnice. Umirovljenici koji imaju male mirovine, nezaposleni, oni koji primaju socijalnu pomoć, jedva preživljavaju i spajaju kraj s krajem. Dakle, u Hrvatskoj je negdje skoro 1 milijun ljudi živi blizu granice ruba siromaštva i zamislite kako to pogađa njihove budžete. Ako pogledate sami, dakle, da je medijan plaće u Hrvatskoj otprilike 6300 kuna, dakle pola svih plaća su manje ili jednake 6300 kuna, ti ljudi jednostavno koji primaju tek takve plaće najviše novaca troše na režije i na hranu. A režije i hrana je ono što poskupljuje i u gradu Zagrebu i po cijeloj Hrvatskoj, ali posebno ovim uvođenjem eura. I sad gledajte situaciju koja će se dogoditi u sljedećoj godini. Imamo s jedne strane najavu smanjenja gospodarske aktivnosti kroz recesiju, s druge strane nastavak inflacije
vladine projekcije su bile da će inflacija narasti, tj. Da će biti na razini 6%, ali očito zbog uvođenja eura inflacija će biti čak i veća. Dakle, to je dodatno urušavanje standarda građana. To je nešto na što se trebalo reagirati i to je na što od početka upozoravamo mi u klubu Socijaldemokrata. Kad smo prije godinu dana predlagali zamrzavanje cijena osnovnih životnih namirnica, tad su nam se smijali i odmahivali rukom. To je, na primjer, napravila Mađarska, zemlja koja jako dobro štiti svoje interese, koja zna koji su njezini interesi u Hrvatskoj, ali zna kako zaštititi svoje građane. Ne smije biti slaba, ne smije biti poslušnička europskim interesima i ciljevima. Mi smo ih u dobroj mjeri ispunili. Hrvatska vlada treba zaštititi prije svega hrvatske građane. To je naš cilj. Prema tome, evo, otvoreni smo za pitanje. I na temeljem praćenja cijena, da se ne dozvoli poskupljenje cijena, i da se objavi crna lista, odnosno stup srama. Vlada je to propustila napraviti i zato danas trgovci, strani trgovački lanci, koji prodaju nekoliko godina staro meso, uvozno meso, na koji se PDV plaća 5% jer je to omogućila ova vlada, sada ekstra profitiraju na koži hrvatskih građana. Kad i onako u ovoj godini sve teže žive. Poskupljenja u gradu Zagrebu. Ja moram evo pohvaliti s jedne strane, vozio sam se ovih dana i autocestama. Autoceste su kod preračunavanja nešto spustile cijene ruta u Hrvatskoj, hrvatske autoceste, dok s druge strane Raspikuće i Zagrebačkog holdinga su digli cijene i parkiranja u gradu Zagrebu, digli su cijene garaža u gradu Zagrebu. Gradska, nova gradska uprava, rastrošna i bahata, najavljuje dizanje cijene vode za koje ne postoji niti jedno realno opravdanje. Dok s druge strane, niti jedan crijep u Markuševcu, u Podsljemenu ni u centru grada nije obnovljen. Jednostavno nešto što je neprihvatljivo, jer ti ljudi na račun građana grada Zagreba, direktori u Zagrebačkom holdingu, voze s Tesle, koriste stanove koje im plaćaju građani grada Zagreba, dižu kredite, preko 3 milijarde kuna kredita su digli, što im je omogućila i ova HDZ-ova vlada, zadužuju građane, poskupljuju cijene. Dakle, udarili su si svih sredstava po standardu građana Zagreba. I to je za nas jednostavno neprihvatljivo i tome se mora jednostavno reći dosta. Ljudi, nemate pravo to raditi.